Jutro su vozači autobusa na županijskim i međužupanijskim cestama održali 10-minutni štrajk upozorenja. U Zagrebu je bila organizirana prosvjedna vožnja 30 autobusa od Zagrebačkog velesajma do Ministarstva prometa. Zahtijevaju povećanje plaća, donošenje pravilnika o javnolinijskom prijevozu putnika, te da vozači autobusa dobiju status službene osobe. 6 dana se radi, 1 dan slobodan, 1 noć se prespava kod kuće i eventualno još možda u tjednu jednu, to je znači 2 noći u tjednu. To su mjesečno 4 noći. Plaća je koma. Koma jednostavno od minimalca, pa ne znam, baš nešto u sezoni se malo poboljša, ali to slabo je. Male plaće, loši uvjeti rada, neuređeno tržište autobusnih prijevoznika. Razlozi su zbog kojih je na 10 minuta stao prigradski i županijski promet u Hrvatskoj. Šoferi koji su najboljih godina 30-35 odlaze van i onda tako, zato nam i rade, moraju penzionieri i tako. Ja. I onda najviše voziš sam i umorni smo. Ljudi moraju štrajkati, ako nisu zadovoljni, zašto ne, 10 minuta nije ništa, sačekat ćemo. Treba da štrajkaju, jer previše rade, previše voze, čak voze i u mirovini, što je žalosno. U Zagrebu je 30 autobusa sudjelovalo u prosvjednoj vožnji od Zagrebačkog velesajma do Ministarstva prometa. Pokušali su o svemu razgovarati s ministrom Olegom Butkovićem, ali do jučer nije bilo odgovora. Mogu vam javiti da se ministar odazvao tek jučer i poslao nam poziv da probamo da razgovaramo, to je u utorak u 9 sati u ministarstvu. Ako ne bude dogovora, vozači najavljuju opći štrajk za prvi dan školske godine 9. rujna. Tada ćemo uključiti javni gradski prijevoz, dakle i tramvaj i autobuse i Split i Osijek i Zagreb i šire. Dakle, jednostavno cijela će Hrvatska stat. Podržavaju ih i poslodavci. Nama vozači trebaju i mi smo spremni njima ispuniti zahtjeve, ali trebamo isto suradnju i sa vlade, jer mi obavljamo javnu uslugu, javni prijevoz i jedini smo u državi u Europskoj uniji koji nemamo ugovor o javnim uslugama. Iz ministarstva poručuju da je novi pravilnik koji uređuje ovu problematiku prošao javno savjetovanje, te se još analizira više od 600 pristiglih primjedbi.